Idemo sada do Strasbura, onda nas čeka eurozastupnica HDZ-a Željana Zovko. Dobar dan, dobrodošli gospođo Zovko. Dobar dan i lijep pozdrav vašim gledateljima. Evo, vidjeli ste, čuli ste reakcije i hrvatskog predsjednika i Ministarstva vanjskih poslova, odnosno vlade, na ovu odluku SAD-a vezanu uz Marinka Čavaru. Što vi kažete? Pa mislim da je to jedna pogrešna odluka. Gospodin Čavara, kao i svi dužnosnici HDZ-a Bosne i Hercegovine, su prije svega štitili i štitit će Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum i najveći su branitelji tog istog sporazuma. Prema tome, obrazloženja koje smo vidjeli apsolutno nisu jasna na osnovu čega je donesena ovakva odluka. Međutim, ove i ovakve slične odluke su, znamo, u prošlosti se dešavale, onda su se kasnije mijenjali. Imamo gospodina Šarovića koji je sada jedan od glavnih kandidata, znači, za oporbe u Republici Srpskoj. On je bio na listi sankcija, tako da imate, znači, periodično kako se mijenja raspoloženje veleposlanstva američkog u Sarajevu, tako nekada i pišu neka izvješća koje ne odgovaraju realnosti. Prema tome, ja vjerujem da će se vrlo brzo ispraviti ova odluka. Gospodin Čavara, koliko ga poznajem, a poznajem ga već dugi niz godina, je uvijek samo branio zakon i Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum, jer je u biti to jedini temelj kojima se štiti opstojnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. To je zapravo prvi put u 20 godina da je sankcioniran netko od Hrvata. Kako se to dogodilo? Nije to samo američko veleposlanstvo i Antony Blinken, američki državni tajnik, je podebljao tu odluku jednim tweetom, čini mi se. Pa normalno, znači veleposlanstva pišu na osnovu izvješća svojih lokalnih stafa, pišu izvješća i onda State Department donosi te odluke. Uglavnom, ja sam bila na razgovoru u State Departmentu, to su uglavnom ljudi koji su posljednjih 20 godina radili u veleposlanstvu u Sarajevu. Sjedinjene Američke Države nemaju se vremena baviti Bosnom i Hercegovinom na jednoj višoj razini i to je u biti velika šteta. Ja sam zbog toga i boravila i razgovarala sa višim američkim dužnosnicima i sa kongresmenima i senatorima da se ova situacija mora promijeniti, jer u biti, evo, vidimo i na osnovu ovakvih odluka da se stvara još jedna veća konfuzija u samoj Bosni i Hercegovini, koja sve više i više postaje ovisna o međunarodnoj asistenciji umjesto da ide prema briselskoj fazi, što je i cilj Evropske unije. A dopire li to do tih dužnosnika? Sami kažete, bili ste nedavno u Washingtonu kao predsjednica parlamenta, odnosno Europske pučke stranke, kluba gdje ste potpredsjednica. Što oni kažu kad obrazlažete ove probleme koje imaju Hrvati? Pa oni kažu da je to evropski problem, da ono, vrlo rado će on to prepustiti Evropi da riješe. Oni imaju drugih problema, znači sada ovaj rat u Ukrajini gdje su konačno se složili i u vrijeme kad sam ja boravila tamo dobili su 40 milijardi potpore, znači dolara, to je izuzetno velika suma i oni se isto tako više bave tim drugim prijetnjama kao što su, znači, pitanja Kine i moguće znači buduće prijetnje koje Sjedinjene Američke Države imaju, i ova pitanja i rješenje njihovo Bosni i Hercegovine žele da se desi u samoj Evropskoj uniji. Međutim, ja sam to i stalno naglašavala, Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum je napravljen uz pomoć asistenciju Clintonove administracije, premda sam rat je završen uz pomoć republikanaca, znači kada je gospodin Bob Dole i zatražio intervenciju. Tako da u stvari čitav ovaj problem oko rušenja Dejtonskog pariškog mirovnog sporazuma će se na neki način obiti o glavu demokratima ukoliko ga ne počnu rješavati. Ja to pitanje stalno potenciram, o tome razgovaram. Evo, danas smo imali ovdje irskog premijera koji je opet i pokrenuo i pitanje Good Friday Agreementa, znači sporazuma Velikog petka, koji je pridonio jednom miru i pomirenju i suživotu identiteta različiti u Sjevernoj Irskoj. Znači,
Ta dva sporazuma su sporazuma koja su postignuta i u, znači, i u Sjevernoj Irskoj i na Zapadnom Balkanu, znači konkretno u Bosni i Hercegovini, kao jedan od najljepših vidova suradnje Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, i mi u ovim trenucima moramo imati neke velike lidere i sa strane Sjedinjenih Američkih Država koji će pokazati inicijativu. Međutim, oni sada imaju izbore, znači u 11. mjesecu se spremaju izbori i tu su velike polarizacija u njihovom izbornom tijelu i, znači, u političkom diskursu, tako da se oni nemaju baš vremena baviti Bosnom i Hercegovinom. Kada spominjete da će se nešto obiti o glavu, kažu neki da se Hrvatskoj obila o glavu politika kakvu prema BiH ima predsjednik Republike, pa i vlada, to nije nešto različito, i da su sada Hrvati strpani u isti koš sa Srbima zbog toga. Ma, apsolutno ne. Znači, po prvi put Hrvatska ima jednu artikuliranu politiku prema svojim pitanjima mira i sigurnosti prema Zapadnom Balkanu. Od kad je došao premijer Plenković, koji je na to ukazao i organiziranjem samita za Zapadni Balkan nakon 20 godina nakon Zagrebačkog samita, i ukazao što je u stvari bitno pitanje za samu Evropsku uniju, na to pitanje stalno ukazuje. To što neki mediji apsolutno iskrivljuju činjenice i žele ovo pitanje minimizirati, znači to su lobistički centri koji i dalje djeluju 20 i 30 godina nakon početka rata, i oni u stvari spinuju čitavu priču ne bi li se Hrvati u Republici Hrvatskoj preplašili i zaustavili pisanje o ovim ključnim problemima. Ovo je pitanje mira i sigurnosti za građane Republike Hrvatske, ovo više nije neko folklorno pitanje. Tako da je izuzetno bitno da hrvatska politika, vanjska politika je artikulirana kao što jest u ovom trenutku i da se ovo pitanje rješava. Mi smo imali posjetu Charlesa Michela, znači Sarajevu, i sada očekujemo isto tako političari iz Bosne i Hercegovine da dođu u Brisel na sastanak i da se krene ka rješavanju ovog problema. Znači, jedno ključno sigurnosno pitanje za samu Evropsku uniju je rješenje pitanja i Hrvata i položaja njihovog i poštivanja Daytonskog Pariškog mirovnog sporazuma, kao što i pitanje sporazuma Velikog petka. Nema tu neke razlike. Onaj ko spinuje da to nije trebalo rješavati ide u prilog samo, znači, ciljevima nekih trećih zemalja poput Rusije i Turske, koji nalaze svoje u stvari igralište na terenu na granicama sa Evropskom unijom. I mi smo imali i imat ćemo čvrst stav da to neće biti. Znači, mi smo zagovornici proširenja, jedini smo Republika Hrvatska, njezina vanjska politika je najveći odvjetnik za sve zemlje Zapadnog Balkana, uključujući Bosnu i Hercegovinu, i za poštivanje sporazuma koji su potpisani od strane Evropske unije. I tu tražimo čvrstu suradnju sa našim američkim partnerima. Nekada se nešto, neke stvari možda i ne gledaju kao prioritete, ali to je naša zadaća da ih potenciramo. Kad kažete artikulirana politika Hrvatske, vanjska prema BiH, tu onda uključujete i politiku predsjednika Republike, jer on sudjeluje, on je sukreator. Pa, znači, sve institucije Republike Hrvatske apsolutno trebaju raditi. Znači, svaka ozbiljna vanjska politika radi zajednički u kreiranju svojih vanjsko-političkih ciljeva, i ja vidim na tom tragu da bi se trebali na takav način i rješavati ovi problemi. Znači, tu ne vidim disonantnih tonova u želji da se riješi pitanje položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini, kandidature Bosne i Hercegovine za Evropsku uniju i za dalje proširenje. Dobro, to se pretpostavljam ne odnosi s obzirom na stav vaše stranke oko ove najave blokade Finske i Švedske na taj dio, ili? Pa, znači, artikuliranje što je cilj je jedno, a način na koji doći do tog cilja, znači, je drugo. Postoje različite metode dolaska do cilja, neko to radi na jedan diplomatski način, suptilan način i za zatvorenih vrata, kao što ozbiljne diplomate to i rade. Neko koristi druge medije da bi došao do cilja, ali u svakom slučaju cilj je isti. Dobro, radi li predsjednik Republike štetu što ovo pitanje želi riješiti na taj način da blokira Finsku i Švedsku?
Pa on izražava svoje želje, a sada da li su te mogućnosti, da li je to shvaćeno ovdje na takav način, ja to još nisam doživjela da iko ima taj neki osjećaj da bi se takve neke stvari mogle desiti, s obzirom na činjenicu da je gospodin Erdogan to već učinio i da evo imamo situaciju u Švedskoj da vlada za malo nije pala, ali u stvari poduprla svoje težnje da se nastavi sa poštivanjem ljudskih prava i svih onih prava koje su apsolutno preduvjeta za sve zemlje potencijalne kandidatkinje i kandidatkinje, znači što je uključuje i Tursku koja ne može postavljati takve uvjete kao što Erdogan postavlja. Tako da, evo, mislim da je debata više se okrenula prema Turskoj i njezinim zahtjevima. Pitam vas to zbog toga jer i ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman i premijer Andrej Plenković kažu da predsjednik radi direktnu štetu Hrvatskoj na ovaj način. Vi ne mislite tako? Pa ne mislim da je doživljena u biti na neki način ta prijetnja ovdje da je uzeta u obzir kao neka realna prijetnja za Švedsku i Finsku. Hrvatska je zemlja partner, zemlja koja štiti znači granice Evropske unije. Tako da neke stvari su doživljene kao artikulacija nekih zahtjeva, ali mislim da je i gospodin Milanović, predsjednik Milanović, počeo da piše predsjednicima i objašnjava položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini i potrebu za njihovim rješavanjem, a da nisam čula odavno da se bavi tim ucjenjivanjem. Dobro, a što kažete na njegovu jučer tvrdnju za Čavaru da Hrvatska mora pružiti svu potrebnu zaštitu njemu i Hrvatima BiH? Što bi to značilo po vama? Koji su tu instrumenti na raspolaganju? Hrvatska pruža svu zaštitu Hrvatima iz Bosne i Hercegovine i pruža svu, znači, moguću i diplomatsku i svu potrebnu, znači, stručnu zaštitu u pogledu objašnjavanja pitanja i položaja i svih onih nedoumica koje se tiču i Hrvata u Bosni i Hercegovini i političara hrvatskih u Bosni i Hercegovini. Ja ne vidim da tu je potrebno naglašavati što Hrvatska treba učiniti, jer ona to već čini. Znači, već ste i u samom početku rekli da su svi kritizirani. Ja sam kontinuirano kritizirana zbog potenciranja rješavanja situacije, znači položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svi hrvatski političari iz Bosne i Hercegovine apsolutno imaju platformu za artikuliranje svojih interesa, a to što neke zemlje članice još uvijek imaju, znači, jake te lobije sa druge strane koji žele ovu priču da završe na jedan način koji ne bi pridonosio miru i pomirenju u samoj zemlji je već druga stvar. Znači, tu se treba raditi malo više u susretima između predsjednika i njegovih interlokutora, znači njegovih sugovornika, i na jednom širom spektru objašnjavanja, ali tu već imamo nekoliko stupova, znači tog čitavog lobističkog pristupa koji, nažalost, ne bi danas se trebalo tako zvati, dolaženja do stvarne istine, što je to što je problem u Bosni i Hercegovini i koja je bila uloga Republike Hrvatske uopće u završetku rata u Bosni i Hercegovini, oslobađanju i Bihaća, sprječavanju masakra u Srebrenici. Sve to mi radimo već nekoliko godina, znači ja otkad sam ovdje u parlamentu, predsjednik Plenković i kad je bio zastupnik, gospodin Radman, ministar Radman i kao ministar. Evo i mediji su došli do tog spoznaje što je stvarno problem u Bosni i Hercegovini, mada eto, kod nekad se i provuku te neke spinovi, neke članci naručeni iz političkih krugova koji žele produžetak, znači, polusuverenog stanja u Bosni i Hercegovini i krize.
ali znači do istine se ne dolazi na jednostavan i na lagan način. Tu treba puno rada, treba puno pedagoškog i razjašnjavanja. Ja i sada kad pričam sa svojim kolegama o nekim drugim područjima gdje imamo nepoštovanje prava ni manjina, ni kolektivnih identiteta, niti etničkih identiteta, vidimo da su slični slučajevi. Znači Bosna i Hercegovina, imali smo i primjere i u Libanonu, imamo primjere i u Belgiji, imamo primjer sporazuma Velikog petka, imamo primjer Južnog Tirola. Znači sve su to primjeri i rješenja postoje, ali potreban je jedan sveopći konsenzus i za provedbu ovih svih dogovora potrebna je i znači shvatanje i sa druge strane, od jedne strane znači koja se osjeća u ovom trenutku nadmoćnija, to je bošnjačka strana, da jednostavno može živjeti u zemlji idealnoj samo ukoliko poštuje prava drugog i drugačijeg i da prizna ono što je znači na čemu je ta zemlja i potekla, to je da su Srbi, Hrvati i Bošnjaci kao i drugi građani apsolutno mora imati sva svoja kolektivna i građanska prava. Gospođo Zauko, hvala vam lijepo što ste bili gošća na jedan studiju Živo. Hvala i vama i lijep pozdrav i ugodan dan vam želim.